Na ples sam došla sa Šteficom i Zdenkom. Doduše, nije to bilo neko dolaženje. Torbe smo ostavile u razredu. Otišle u zahod. Namazale trepavice, usnice i nalakirale nokte. Ja sam novu haljinu donijela u vrećici, pa sam se i preodjenula. Vrlo je glupo imati ples u 7 sati navečer, u dvorani za tjelesni odgoj pod budnim muntičnim pogledom. Ali ravnatelj je tako odlučio, ili tako, ili nikako. Nećemo se mi djeca skitati po noći, a roditelji su se složili. Bunička je neudata oštrokonđa i pazit će da klipani iz starijih razreda ne piju što ne treba. Vratili smo se u rani srednji vijek. Istina je da zapravo svi previše piju, ali baš u školi, čisto sumnjam. Cvibek i Cvibekica su muž i žena. Cvibek predaje zemljopis, a Cvibekica povijest. Užasno su zaljubljeni, mada su 10 godina u braku. Nemaju djece, već samo mačku Kotildu. Ne vole se rastajati ni na sekundu. Smiješni su. Kao iz prošlog stoljeća. Jurić predaje tjelesni. Mlad je i zgodan. Cure su masovno zacopane u njega. Naučile su se penjati po užetu i hodati po gredi. Na sportskim međuškolskim natjecanjima naša ženska ekipa uvijek pobjeđuje. Haha.